Devetnica svetom Ignaciju Loyolskom. Prvi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Loyolskog. Trenutak kada si odlučio potrijebiti svu svoju snagu u hvaljenju, čašćenju i služenju Bogu našem Gospodinu, postao je trenutak tvog ulaska u borbu sa svijetom. Trenutak kada si podigao zastavu suprotnu svijetu, a sebe učinio spremnim odreći se sveg uzvišenog, prigrljujući ono što je maleno. Istovremeno, razriješio si prihvatiti u slobodi uzvišeno ili poniženo, čast ili poniženje, bogatstvo ili siromaštvo, biti voljen ili omražen, cijenjen ili omalovažen. Ukratko, svjetsku slavu ili ranjavanje koje te može zadesiti. Ako priželjkujemo živjeti u slavi i biti cijenjeni od naših susjeda, onda nikad nećemo biti čvrsto ukorijenjeni u Bogu, našem Gospodinu. I bit će nam nemoguće ostati mirni kada na naš životni put stignu uvrede. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova posveti me, tijelo Kristovo spasi me, krvi Kristova napoji me, vodo iz prsiju Kristovih operi me, muku Kristova okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me, među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od Tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k Tebi, da Te sa svetima Tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, Tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je Tvoje. Raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Loyolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Drugi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Loyolskog. Poprilično si obmanut u razmišljanju da razlog tvog nemira i nezamjetnog napretka u nasljedovanju puta Gospodnjeg leži u mjestu gdje živiš, ili u tvojim poglavarima, ili u tvojoj braći. Taj nemir dolazi iz tvoje unutarnjosti. Uistinu dolazi od tvog vlastitog manjka poniznosti, poslušnosti i molitve. I konačno, od nedostatka mrtvljenja i gorljivosti u napredovanju na putu savršenstva. Mogao bi promijeniti prebivalište, poglavare ili braću, ali ako se unutarnji čovjek ne promijeni, te ti ostale promjene neće donijeti nikakvo dobro. Svugdje će ti biti isto, osim ako ne postaneš ponizan, poslušan, pobožan i umrtviš svoje sebeljublje. To je promjena koju trebaš tražiti i ništa drugo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo spasi me, krvi Kristova napoji me, vodo iz prsiju Kristovih operi me, muku Kristova okrijepi me, odobri Isuse, usliši me, među rane svoje sakri me
i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Treći dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Mir našega Gospodina je nešto unutarnje i sa sobom donosi sve ostale darove i milosti potrebne za spasenje i vječni život. Taj mir potiče nas da ljubimo svoje bližnje poradi ljubavi našega Stvoritelja i Gospodina. I poradi te iste ljubavi mi obdržavamo sve zapovjedi zakona, kao što sveti Pavao kaže, jer tko drugoga ljubi, ispunio je zakon. Ispunio je zakon jer ljubi svog Stvoritelja i Gospodina i ljubi svoga bližnjega poradi svoga milog Gospodina. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušu Kristova posveti me, tijelo Kristovo spasi me, krvi Kristova napoji me, vodo iz prsiju Kristovih operi me, muku Kristova okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Četvrti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Želim ti radost i potpunu utjehu duše kakvu želim i sebi i suosjećam s tobom u tvojim kušnjama. Ali smatram ih vrlo posebnim darom od Boga našega Gospodina, jer ti proviđa priliku da se vježbaš u strpljivosti, kao i vjeri i nadi u njega. U životu koji je vječan i beskonačan, Bog će nagraditi tvoju strpljivost neopisivom radošću i slavom. Neće biti kušnji, žalosti, niti neutješnosti, jer toga nema na nebesima, već samo ispunjenje svake radosti i sreće. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Peti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Hvaliti nam je sve crkvene zapovjedi, uvijek spremni tražiti razloge u njihovu obranu, a nikako protiv njih. Duhovne vježbe, pravila kako osjećati s crkvom. Moram te podsjetiti da redovito primaš sakramente, da čitaš duhovne knjige i da moliš sa što većom mogućom sabranosti. Svaki dan odvoji vrijeme tako da duša ne ostane bez hrane. I stoga ne budeš naveden na gunđenje, kao onaj koji je rekao: srce mi se suši kao pokošena trava i kruh svoj zaboravljam jesti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Šesti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Ako priželjkujemo živjeti u slavi i biti cijenjeni od naših bližnjih, onda nikad nećemo biti čvrsto ukorijenjeni u Bogu, našem Gospodinu, i bit će nam nemoguće ostati mirni kada na naš životni put stignu uvrede. Ako se nađemo u situaciji da nemamo strpljenja izdržati vrijeđanja drugih, tada imamo veći razlog za prigovaranje, ne zbog onih koji nas povrijeđuju, već zbog naše vlastite putenosti i tjelesnih poriva, i zbog toga jer nismo toliko umrtvljeni
ili mrtvi svijetu kao što bi trebali biti. Ti nam ljudi nude priliku da steknemo veće blago nego što ga itko može osvojiti u ovom životu i mnogobrojnije bogatstvo nego što ga itko može sakupiti na ovome svijetu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sedmi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Ako nas đavao hvali, moramo se poniziti promišljajući o našim grijesima i bijedi. Ako nas ponižava i spušta, moramo se tada podići istinskom vjerom i nadom u našega Gospodina, prizivajući u pamet dobra koja smo primili od njega, te s koliko ljubavi i privrženosti on čeka da nas spasi. Neprijatelja nije nimalo briga govorili istinu ili nam laže. Njegova je jedina želja da nas vlada. Kad se nađeš napastovan od neprijatelja ljudske prirode, moraš neustrašivo izjaviti i proglasiti da si sljedbenik Gospodina i da bi radije umro nego napustio njegovu službu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muku Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Osmi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Tražim od tebe da uložiš sav svoj napor, da zadobiješ čast na nebesima, slavu i priznanje pred Gospodinom, koji će biti naš sudac. Ako ti je Bog dao ovo svjetskih dobara u obilju, dao ti ih je kao pomoć da stekneš ona nebeska i da budeš primjer dobrog glasa, učeći svoje sinove, službenike i rodbinu. Budi velikodušan jadnim sirotama i onima u potrebi. Čovjek kojem je Gospodin bio darežljiv, ne bi smio biti škrt. Jednog ćemo dana na nebesima naći toliko odmora i radosti, koliko smo sebe razdali u ovom životu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost, i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Deveti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz pisama svetog Ignacija Lojolskog. Preporučam ti onu vrlinu koja uključuje sve druge, a koju je naš Gospodin veoma hvalio nazivajući je svojom velikom zapovjedi. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio. Nije ti samo obdržavati jedinstvo u ljubavi među svojima, već ga trebaš proširiti na svakoga i zapaliti vaša srca željom za spasenjem svojih bližnjih, shvaćajući da je svaka duša cijena života i krvi našega Gospodina. Voli slavu Božju više od svake druge stvari. Neka tvoje misli, riječi i djela budu u njemu i neka Božje zapovjedi zauzmu prvo mjesto prije svega drugog što je dobro. To je ono što on želi i to je ono što on zapovjeda. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Reci Gospodinu svoju nakanu na koju moliš ovu devetnicu. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristovo, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo iz prsiju Kristovih, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. Odobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me i ne dopusti da se odjelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Uzmi, Gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju, sve što jesam ili posjedujem. Ti si mi to dao, tebi, Gospodine, sve to vraćam. Sve je tvoje, raspolaži sa svime po svojoj volji.
Daj mi samo svoju ljubav i milost i to mi je dosta. Amen. Sveti Ignacije Lojolski, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.